Jeste li znali da je Bosna u 14. stoljeću posjedovala pola Jadranske obale i kovala zlatnike jače od europskih? Godine 1463. jedno od najbogatijih kraljevstava Europe nestalo je u samo nekoliko tjedana. Padom Bosne, osmanska vojska ušla je u kraljevski grad Bobovac, ali tamo su zatekli misteriji koji ni do danas nije riješen. Golemo državno blago, tone zlata, srebra i neprocjenjive kraljevske insignije obitelji Kotromanić doslovno su isparile s lica zemlje. Nešto što već više od 500 godina potiče maštu povjesničara, arheologa i zaljubljenika u povijest. A gdje je završilo kraljevsko blago? Prva i možda najlogičnija teorija kaže da je kraljevsko blago završilo u rukama sultana Mehmeda II. U srednjem vijeku bilo je uobičajeno da pobjednička vojska preuzme dragocjenosti poražene države. Zlato, srebro, nakit, oružje i vrijedni predmeti često su postajali dio državne riznice pobjednika. Znamo da je Mehmed II nakon osvajanja Bosne zaplijenio velik broj vrijednih predmeta. Međutim, nijedan poznati povijesni izvor ne navodi da je pronađena velika kraljevska riznica Bosne. To ne znači da nije pronađena. Ali znači da za to danas nemamo čvrst dokaz. Je li blago možda nestalo prije dolaska Osmanlija? A gdje bi moglo biti? Kada se govori o bosanskom kraljevskom blagu, gotovo uvijek se spominje Dubrovnik. I to nije slučajno. Dubrovnik je u 15. stoljeću bio jedan od najvažnijih trgovačkih gradova na Jadranu. Bosanski kraljevi i velikaši održavali su bliske trgovačke i diplomatske veze s Dubrovačkom republikom. Poznato je da su pojedini bosanski velikaši u Dubrovniku čuvali novac, isprave i druge dragocjenosti. Dubrovčani su bili poznati po sigurnim riznicama i razvijenom bankarskom sustavu. Zbog toga se pojavila teorija da je barem dio kraljevskog blaga možda sklonjen upravo ondje. No, ni za ovu tvrdnju ne postoji dokaz koji bi potvrdio da je cjelokupna kraljevska riznica završila u Dubrovniku. Postoje dokumenti o pohrani pojedinih dragocjenosti, ali ne i o nestalom kraljevskom blagu kao cjelini. Zato većina povjesničara ovu mogućnost smatra zanimljivom, ali nedovoljno dokazanom. A gdje je onda završilo blago? Možda najpopularnija teorija kaže da kraljevsko blago nikada nije napustilo Bosnu. Prema toj pretpostavci, dio dragocjenosti mogao je biti sakriven neposredno prije osmanskog osvajanja. Kada se govori o nestalom blagu, često se spominje i Vatikan. Zašto? Odgovor se krije u sudbini posljednje bosanske kraljice. Nakon pada Bosne, kraljica Katarina uspjela je pobjeći. Najprije je boravila u Dubrovniku, a zatim odlazi u Rim. Ondje je provela posljednje godine života. U svojoj oporuci ostavila je pravo na Bosansko kraljevstvo Svetoj stolici pod određenim uvjetima. Zbog toga su tijekom stoljeća nastale brojne priče. Neki su počeli vjerovati da je zajedno s kraljevskim pravima u Vatikan stiglo i veliko blago. Međutim, za takvu tvrdnju ne postoje povijesni dokazi. Poznato je da je Katarina živjela skromnije nego što bi mnogi očekivali od jedne kraljice. Da je raspolagala ogromnim bogatstvom, to bi se vjerojatno vidjelo i u zapisima iz toga vremena. Zbog toga većina povjesničara smatra da je priča o kraljevskom blagu u Vatikanu više legenda nego potvrđena činjenica. Više od 5,5 stoljeća nakon pada Bosne, povjesničari i dalje nemaju konačan odgovor. Postoje tragovi. Postoje dokumenti. Postoje teorije. Ali nema dokaza koji bi sa sigurnošću otkrili sudbinu kraljevske riznice. Najvjerojatnije je dio dragocjenosti tijekom osvajanja zaplijenjen. Dio je možda izgubljen. Dio možda sakriven. A dio možda zauvijek nestao u vihoru ratova koji su obilježili kraj srednjovjekovne Bosne. Ponekad povijest ne daje konačne odgovore. Ponekad nam ostavlja samo pitanja. I upravo zato ovaj misterij traje već više od 560 godina. Možda je kraljevsko blago odneseno daleko od Bosne. Možda je završilo u nekoj riznici o kojoj danas više nitko ne zna ništa.
Možda je davno pretopljeno i nestalo iz povijesti. A možda se upravo sada, negdje ispod ruševina stare utvrde, nalazi zakopana škrinja koja čeka da bude pronađena. Dok se ne pojave novi dokazi, sudbina blaga bosanskih kraljeva ostaće jedna od najvećih tajni srednjovjekovne Europe. A pitanje koje već više od 5 stoljeća intrigira povjesničare i ljubitelje povijesti ostaće otvoreno. Gdje je nestalo blago bosanskih kraljeva?